Zaštita prirodnih bogatstava znači očuvanje i obnovu postojeće biološke i pejzažne raznolikosti, te osiguranje održivog korištenja prirodnih dobara bez bitnog oštećivanja dijelova prirode i uz što manje narušavanje ravnoteže njenih dijelova. Zbog svega navedenog, članovi nevladinog sektora zalažu se za inicijativu o zaštiti područja Babine Tvrtkovac na području Zenice. Ovo područje posjećuje veliki broj članova sportskih i drugih udruženja. U redovnim planinarskim pohodima na planinu Tvrtkovac učestvuje i Idris Delić, dugogodišnji član planinarskog sportskog društva Poštar iz Zenice, koji ističe da su pješačke staze uređene i prilagođene planinarima. Redovno planinarim ja svaki vikend, gledam da odem u prirodu. Obišao sam ovdje sve lokacije, često dolazimo baš na ovaj Tvrtkovac. Možda je najljepši dio Zenice za planarenje. Većinom staze je označeno, uređena staze. Ovamo prema Tvrtkovcu, na Lastavici, ovamo prema Čolanu, uređene staze označene sve. Samo je problem što divlja sječa, postavlja ogranke po putu, postavlja smeće po putu, divlje deponije, a ostalo je dobro što se tiče. Sada su prelijepe.